sada nastavljamo druženje na satu prirode i društva. Za početak našeg sata prirode i društva imam jednu pitalicu. Tko sam ja? U meni se kriju zrak i voda. Imenica sam srednjega roda. Važna sam svima i posvuda me ima. Jednima sam dar, a drugi me samo gaze. Kad im trebam, drljačom me maze. Da mene nema, ni plodavo bilo ne bi dajem hranu mnogima, životinjama, biljkama i tebi. Nadam se da ste na temelju ove pitalice uspjeli doći do rješenja i da znate da se radi o tlu. Tako je. Znači koji sam ja uvjet života? Ja sam tlo. I sad još samo odgovor pripada li tlo živoj ili neživoj prirodi. Tako je, pripada neživoj prirodi. Pa ćemo mi danas na satu prirode i društva i govoriti o tlu, o jednom od uvjeta života. Do sada smo govorili o suncu i o zraku, a danas ćemo govoriti o tlu. Znači što je to u stvari tlo? Tlo je rastresit sloj zemljine površine na tlu žive biljke, životinje i ljudi. Uz pomoć vlage u zemlji ostaci biljaka i životinja trunu te tako nastaje sloj koji se zove humus. A tlo sadrži dosta e, različitih sastojaka e, kao što su voda, zrak, otopljene mineralne tvari, glinu, pjesak i šljunak prema boji i sastavu razlikujemo više vrsta tla. Crnica, crvenica, glineno tlo i ilovača. I sada ja vjerujem da ste pozorno pratili ovo što smo govorili o tlu, pa da vam neće biti teško odgovoriti na pitanja koja slijede, a to su vrste tla. Pa ćemo krenuti sa Kvizom. Tlo koje sadržava pjesak, žuto smeđe je boje i dobro zadržava vlagu. Koja bi to vrsta bi tla bila? Znači, eh, zadržava pje, sadržava pjesak i žuto smeđe je boje. Imamo i na slici prikazano, pa nam neće biti teško odgovoriti na pitanje da to je pješčano tlo. Tako je jer bi po ovoj slici odmah možemo zaključiti da se radi o pješčanom tlu. Sljedeće pitanje je sastavljeno je pretežno od gline, sivkasto, žučkaste je boje i teško se obrađuje. Crnica, ilovača ili glineno tlo. Točan odgovor je glineno Tlo tako je. Zatim sljedeće pitanje nam je sadržava glinu i pjesak. Dobro zadržava vlagu. Dodatkom gnojiva postaje plodno tlo, a to je ilovača, crnica ili crvenica. Točan odgovor je ilovača sljedeće pitanje nam je crvenka ste je boje rasprostranjena u primorju i vjerujem da ste već odmah od prve pogodili da se radi o crvenici i posljednje pitanje nam je najplodnije tlo rasprostranjeno u nizinskom dijelu hrvatske a to je Srnica, tako je.